Sama kampanja je zamišljena da traje do 1.1.2020. dakle do početka presjedanja. 20. do početka presjedanja Republike Hrvatske Europske unije. Kampanja će imati više faza. Svaku od tih faza ćemo najaviti prigodnim pres konferencijama. Prva faza, odnosno prva akcija zapravo počinje danas, a neposredan povod je sutrašnja sjednica Gradskog vijeća grada Vukovara, na kojoj će se raspravljati o stupnju razumijevanja tom gradu i o korištenju ćirilice kao pisma. Bez obzira na sutrašnju odluku Gradskog vijeća grada Vukovara, mi vjerujemo i smatramo da ćirilica ima svoje mjesto u cijeloj Hrvatskoj, ima svoje mjesto pogotovo u mjestima gdje Srbi žive u značajnom broju, tako vjerujemo da ima svoje mjesto i u gradu Vukovaru.